Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je Slobodan Prosperov Novak i danas ćemo malo o političkoj korektnosti. Gospodine Novak, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Evo, tu sam malo pripremio. Ljudi zapravo često se priča o toj političkoj korektnosti, ali zapravo jako malo ljudi znaju njene korijene i njene posljedice. Ali, prije nego što krenem na političku korektnost, budemo se referirali na ovu vašu knjigu Oživjela Hrvatska. Naime, šta? Ono, kad smo mi nju predstavljali prije, koliko ima sad, jedno, 3 mjeseca? 2 barem. Kako je sve bilo cajhnuto? Znate, ja sam pročitao recimo možda prvu polovinu knjige i temeljem toga sam se tamo referirao na Zrinski, Frankopan i tako dalje. Evo sad kako smo malo napravili još otisak još te knjige, pa jel, dosta ljudi traži. Naišao sam neke dijelove koji su mi zaista ugodno iznenadili. I mislim da će to biti zanimljivo našim gledateljima čuti, a referiraju se upravo na ovu našu priču o izdavaštvu. Pa ste vi tu, recimo, u jednom dijelu dalmatinskih pisaca, otkrivate jednog tajanstvenog dalmatinskog pisca, Ivana Zadranina, ne? I ono što bilježite, kažete kako uz njega povezuju 4 knjižice, to je vrijeme negdje 1650-a, 70-a, ne? Sredina 17. stoljeća. I kažete, njihov je tržišni uspjeh i činjenica da su doživjela nekoliko ponovljenih izdanja, a najuspješnija čak 3. E sad, znači 17. stoljeće izdavaštvo. To je malo moderniji Gutenbergov stroj, sve ide ono ruka, jel? Otisak, svaki otisak je. Ali naklade su... Koje su to naklade bile? Prema našem znanju, naklade idu do 1000 primjeraka. Samo pitanje je velike količine neprodanih primjeraka. Ima jedan događaj, upravo... To sam mislio u nastavku, vremena, da. To kada je... ostaju neprodane knjige kod jednog preminuloga antikvara. U Veneciji, da. Jedan... Jer vi u Veneciji imate na Riva degli Schiavoni, na Riva od Hrvatov, kako piše na letku, letak jedan, na kojem se prodaje 30-ak hrvatskih knjiga. I one se prodaju u kontinuitetu. Dakle, u jednom trenutku vi možete kupiti knjigu staru i 100, 150 godina, hrvatsku knjigu, što danas gotovo da nije moguće. Recimo, knjige koje su stare 5, 6 godina se iz naših knjižara, onih rijetkih koje postoje, izbacuju vani. Da, ovo je fascinantno. Dakle, da. Jedan preminuli izdavač u Veneciji, u njegovoj ostavštini, znači u njegovim skladištu, da, našli su 30.000 otisnutih, neprodanih hrvatskih knjiga, 1600 i ne znam, 70 ili tako. Da, to je fascinantno. Nevjerojatno. To se može na nekoliko načina tumačiti. S jedne strane bi se moglo reći, vidite, Hrvati nisu čitali svoje knjige. One su se štampale, ali se nisu dovoljno čitale. Premda i to je relativno... A vjerojatno je nešto i prodao, nije sad on ti... Dakle, ako je 30.000 ostalo, znači da je najmanje toliko prodao. Stalno je curilo. Nego problem je u tom vremenu i uopće koliko običan čovjek tog vremena je sposoban čitati knjigu staru, recimo, 100 godina. Pa i vi danas imate problem čitati knjigu staru 100 godina. A kako ne bi on imao u ono vrijeme jezičnih promjena, dijalektalnih razlika i... Dakle, mnogo otežnica je bilo da svatko može čitati stare knjige ili aktualne knjige. A ovaj Ivan Zadranin je pravi hit pisac. Daj me 3 izdanja, 4 izdanja u ono doba, to je doista mnogo. Ne? Kolike su naklade bile? Oko 1000 primjeraka. Oko 1000. Koliko mi znamo, to i za današnje vrijeme su to dobre naklade. To je inače dobro proučena disciplina, jer Hrvati nisu imali tiskare na svome tlu u tom vremenu. Mi smo imali tiskare ove Senjska i druge tiskare u razdoblju glagolj tiskara, to je konac 15. početak 16. stoljeća, ali ove moderne tiskare mi nismo imali. Dubrovčani su se bojali tiskare. Naime, vlasti dubrovački su se bojale da bi na svom tlu imale tiskaru. Jer bi to značilo da bi netko mogao kontrolirati vlast uz pomoć tiskare. Tiskarstvo je naravno vlast, znanje je moć, ne? I oni to nisu dopustili. I njihove su se knjige tiskale uglavnom u 2 grada, Venecija i Ancona. Ancona kao papinsko središte, s druge strane Jadrana, i Venecija kao
prihvatljivije mjesto sa jakom tiskarskom industrijom. Znate, danas mi knjiga, čak se mislim i u ovoj knjizi spominje, mi smo naše knjige nalazili čak na dnu mora. Dakle, one su se prevozile brodovima, pa bi se potopili brodovi i onda su kasnije u ovim kutijama koje su sačuvale nalazile knjige. Dakle, svugdje je bilo knjiga u onom vremenu i to je jasno da su ljudi i Hrvati mnogo čitali u to vrijeme. Ali vidite jednu stvar, znači, ako su u ono vrijeme, recimo taj Ivan Zadranin, tiska tri puta po 1000 knjiga, u vrijeme kada je Hrvatska imala bar 5 puta manje stanovnika, ne? Ne pet, puno više. Koliko je još bilo pismenih i manje, dakle, u ono vrijeme, ako on uspijeva 3000 samo jednog, znači, tu spominjete 4, ne? 4, da. Ako je on toliko knjiga, dakle, on sigurno nije išao tiskati jedno izdanje dok prethodno nije prodao, ne? Naravno, to je bio, posla, ne? Osim toga, tiskarstvo je jedan skupi biznis u to vrijeme. Treba imati dosta novaca da se može platiti tiskara. A i knjiga je vjerojatno bila skupa. I knjiga je bila skupa. Koliko recimo omjeri, recimo, po današnjim nekim standardima? Mislim da u istraživanjima to je bilo skuplje od današnjih knjiga do 6 do 7 puta. Tako da je knjiga bila pravo bogatstvo. I knjiga se i doživljavala kao relikvija u kućama. Kasnije, recimo, u 18. stoljeću, kada se pojavila jedna prva velika hit naša knjiga, to je Razgovor ugodni naroda slovinskoga od Kačića Miošića, ona se doživljala kao relikvija, kao predmet. Ljudi su na kraj njezin upisivali podatke iz svoga života, pa života svojih sinova, svojih predaka. I tako da se knjiga doživljala kao relikvija, kao i predmet koji je gotovo mala crkva u kući. Ne? Knjiga ima tu fizičku stvarnost. Da, zanimljivo je tu, dakle, mislim, to mi je bilo zanimljivo s obzirom da smo i mi se sad uhvatili evo malo izdavaštva, pa sam vidio, kad sam vidio, dakle, 17. stoljeće, da u ono vrijeme toliko puno se knjiga tiska i znači da to Hrvati kupuju. Znači. A o tome, evo, ovako, često se govori da je hrvatski narod bio nekakav kmetovski zapušten i tako dalje, ali ako je on mogao gutati tolike naklade tiskane knjiga u ono vrijeme, onda tu se ne radi samo o 5 bogataša. Još nešto ima što moramo znati. Knjige su se čitale, zato ih je vrlo malo u bibliotekama. Ljudi se često pitaju zbog čega je jedna knjiga, recimo, ne znam, Gundulićeve Suze sina Razbetog, jedna od najljepših pjesničkih naših starih knjiga. Zašto ima samo jedan komad prvoga izdanja? Zato što se jako puno čitao. To je isto kao što od čaša iz 17. stoljeća nije puno ostalo, jer se iz njih pilo pa su se razbijale. Tako isto sa knjigama. Knjige su se trošile. E, vi tu donosite jedan reklamni letak jednog venecijanskog trgovca. Gdje su oni pokušali, vidim, pa čini se i prevesti, recimo. Da. Pa nekako svojim potencijalnim kupcima približiti. Ali Riva degli Schiavoni, koja se danas zove Riva degli Schiavoni, oni prevode doslovno Riva od Hrvatov. Da, evo tu. Što je, mislim, također vrlo karakteristično, jeli, da se jedan talijanski termin Schiavon prevodi kao Hrvat. Mi često smo imali u polemikama, morali objašnjavati da kada Venecijanci kažu nekome da je Schiavon, da to doslovno znači da je Hrvat. To se vidi u ovome. Iako se to kasnije kao u nekom pežorativu koristilo kao robovi. Tako. Da, ali to ne. To, evo tu, dakle, ne. Piše na plakatu broj knjigi Hrvačini gimenovani od Zdola nahodile u Butigi Bartula, to je valjda taj prodavač, ne? Oki knjiđara, ne? Na rivi od Harvatov pod Salmenim Sendomenika sina toliko jer o Kitani. Ali pazite, na tom mjestu, na rivi deli Hrvati, od Hrvata, i danas postoje kamene ploče na rivi gdje piše Brač, Hvar. To su bila mjesta gdje su pristajale galije iz tih gradova i one su bile označene i tu su naši ljudi dolazili. Vrlo blizu su bili teatri i oni su odlazili u teatar. Oni su često u teatrima kupovali knjige, jer su se u teatarskim predstavama, opernim predstavama, navečer također prodavali knjige. Da. I sad ovdje se govori, cijena je bila navedena u mletačkim lirama i sobinima, ne?
I, dakle, spominjete tu 30 tisuća da je pronađeno. Pronađeno. To je više nego je sveučilišta. Udovica je čupala kose kad je shvatila da skladištu svoga pokojnoga muža ima 30 tisuća hrvatskih knjiga. Ali šta to govori? Znači, taj izdavač je u tom autoru prepoznao nekoga na kome može dobro zaraditi. Naravno. Znači, nekoga čije knjige se uspješno prodaju, ako je on, dobro, ne samo njega, nego i drugih hrvatskih pisaca on je napravio. One su curile stavno. Znači, hrvatske knjige i hrvatski pisci su bili unosni posao u 17. stoljeću u Veneciji. I vjerojatno je u Veneciji bilo lakše kupiti hrvatsku knjigu nego u Splitu, Hvaru ili Dubrovniku u to vrijeme, jer je tamo bila... To je fascinantno, evo sad gledajte. Glavni grad Dalmacije. Imam puno godina, puno sam toga pročitao i o povijesti, i o nekim stručnim temama od žurnalizma do izdavaštva i tako dalje. Kako je moguće da je ovakav jedan podatak je, evo, meni nepoznat, ne sada. Pa dobro, recimo, taj podatak je otkrio, moram i to reći, jedan veliki naš povjesničar nedavno, i to vrlo nedavno, Aleksandar Stipčević, čovjek koji je napisao veliku povijest knjige, koji je ustanovio cijeli studij bibliotekarstva, on je pronašao u Veneciji taj podatak. A gledajte, podatak da je Marulić napisao za sebe da je Dante u trenutku kad je napisao svoju Juditu i napisao danas je hrvatska književnost dobila svoga Dantea, je isto tako otkriven prije 25 godina. Mnogo se toga otkriva, nije sve bilo poznato našim precima. Nas čekaju velika otkrića nekih potpuno nepoznatih stvari o nama samim. A i često su političke okolnosti bile takve da su se protivile otkrivanju... Naravno. Hrvatske povijesne baštine. Pa i još nešto, recimo, jedna Rumunjska već desetljećima ima u Veneciji svoju kuću gdje borave njihovi znanstvenici, zove se po njihovom velikom povjesničaru, Jorgi, zove se ta kuća. Mi nikako ne možemo, recimo u Veneciji, imati jednu stabilnu kuću za naše istraživače, jer je Venecija veliki izvor tome. Isto je tako i u Beču. Mi u Beču imamo jedan institut, ali on je ipak vezan sa jednim crkvenim redom. Ali nemamo prave državne institute. To je postojala ideja hrvatskih kuća, ali ona je ostala samo na papiru, što je strašno. Zato mislim da je ova knjiga oživjela Hrvatska, zaista onako jedan dragocjeni materijal koji, evo, donosi u stvarnost na površinu, dakle, iz tame zaborava ovakve bizarne informacije, ali koje u svojoj suštini razotkrivaju jednu bogatu dinamiku tog jednog kulturnog života na prostoru Hrvatske, među hrvatskim ljudima. Meni je drago da to vi osjećate na tom knjigom, ali moram reći da ja imam u pripremi i gotovih, u stvari, 12 ovakvih svezaka. Znači, to je... Skoro... Tek smo u 2021. Da, ima vremena. Kasnije ćemo se osvrnuti još na jedan dio vezan uz tu političku korektnost, koju sam zabilježio, isto me ovako bilo zanimljivo, tamo nešto oko opsade Beča gdje se tim dijelom ste se pozabavili. Ali idemo najprije malo o toj političkoj korektnosti, pošto je ona nevjerojatno prisutna i strašno određuje tu našu političku stvarnost i zapravo preoblikuje mentalitete ljudi, znate. Naišao sam sad neki dan na jedan zanimljiv intervju sa jednim bivšim ruskim obavještajcem tamo iz 80-ih godina. Zove se Juri Bezmenov. Znači, opazite, on je 80-ih godina predvidio sve što se sada događa. Znači, stari zapis, vidite, je to snimano davno. On je predvidio sve ovo što se događa zadnjih par godina, ovo sve, ova cirkusijada od tog jednog neomarksizma kroz sveučilišta koji maršira, koji je ono dominantan, preko tih nekih protestnih inicijativa, Black Lives Matter i tako dalje, udara na državne institucije, udara na patriotizam, na simbole, recimo. Što je ključno. Pazite, znači, Rusi i Amerikanci, kada je krenuo hladni rat, znači, svi kreću utrku na oružanja, Amerikanci se fokusiraju na vojsku, tehniku, stvaraju daleko moćnu vojsku, naravno i Ruska je bila moćna, imali su taj paritet nuklearnog arsenala, a ipak je operativno Američka bila tu snažnija i uspješnija, s obzirom da je vodila i ratove ovakve, onakve. Međutim, Rusi su penetrirali u američki prostor s tom jednom intelektualnom, dakle, taj SSR-ovski doktrinarni neki prodor u zapadna sveučilišta je bio vrlo uspješan tamo sredinom 60. godina i tu stao sa prvi naraštaj tih lijevih intelektualaca liberalnih. Neke od njih možemo prepoznati u ovom našem hrvatskom ozemlju, ali oni su zapravo ovladali cijelim zapadnom kulturom i oni po istom metodu oblikuju nove studente.
Nedavno sam bio i u Australiji, u Kanadi, ja sam se začudio kad sam čuo djecu naših iseljenika, mladića od 20 godina koji sad nešto studiraju, kako su oni u žestokim polemikama sa svojim očevima. Ne? I to s pozicije tvrdog ljevičarenja, kod nas su svi tu, ne znam, kod Tomaševića u stranci, recimo. Ne? Pa evo vam, nedavno je objavljeno, ovih dana je objavljeno, kako je u središnju emisiju govornu za mlade ili mlađe znanstvenike HRT-a, to je onaj razgovor četvorice, petorice mlađih znanstvenika, kritičara, gdje je nekada sudjelovao Nino Raspudić, Marija Selak, sad se uključila nova osoba, jedan čovjek mladi koji je bio kandidat za predsjednika Republike Hrvatske, to je po njemu jedina stvar po kome je on poznat, imao je 0,15% glasova, dakle negdje 800, ne znam, glasova, on je uzet u tu emisiju samo zbog jednog razloga. On je naime na sveučilištu, gdje je radio u Pragu, pa poslije na nekim američkim sveučilištima, izradio jednu raspravu na jednom projektu o tome koja imena Hrvati daju svojoj djeci kada su krizna razdoblja. I utvrdio je da Hrvati daju svojoj djeci ime Ante po Anti Paveliću, to je zaključak njegovog rada, i uvijek kada je neka krizna razdoblja ili nacionalna svijest je pojačana, onda Hrvati nazivaju svoju djecu Ante. Dakle, to je svakako, on to zna, to je po Anti Pavliću. Dakle, taj način studija, uopće fakulteta koji se time bave, takvih potpuno neznanstvenih istraživanja, pa Hrvati se zovu Ante zato što im se Ante zove djed, što se svetac Ante Padovanski i naš omiljeni svetac u nekim krajevima i tako dalje, da jedno istraživanje jednog mladog čovjeka bude to i da onda on još za nagradu za to istraživanje dobiva medijski prostor svakoga tjedna od sat vremena na središnjem državnom programu televizijskom. Nismo se pripremali za ovaj razgovor. Vi ste sada izgovorili ilustraciju za drugu točku te doktrine političke korektnosti koju sam pripremio za ovu emisiju. Sad ću vam pročitati, ne da vidite o čemu se radi. Dakle, nekoliko su pravila revolucije, kako se govori, kaže ta na koju se ovo odnosi, podijelite ljude u neprijateljske skupine konstantnim nagovaranjem na kontroverzna pitanja bez značaja. Bez značaja, znači nebitna, kontroverzna pitanja. Stalno ih podijelite, ubacite im nešto što nema nikakvu važnost, ali je u sukobu, kontroverzno. Ko što je ovo, recimo? Na prvi pogled kontroverzno, jer se to... Pa, nedavno je objavljena knjiga, ima također, kad govorimo ovdje, opet se radi o istom imenu, o istom čovjeku, objavljena je knjiga Nikole Štedula, njegov memoar. U toj knjizi se opisuje suđenje Nikoli Štedulu u Škotskoj, gdje je već bilo, nakon atentata 88. godine 9. I jugoslavenska tadašnja država... Suđenje plaća, njegovom da, ubojci. Suđenje je ubojci. Da. Suđenje se u stvari pretvara u suđenje Štedulu. Kad gledate zapise Štedulove, imate osjećaj da je Štedul onaj kojemu se sudi, a ne Sindičić, ubojica plaćeni, koji je Udbin ubojica. I u jednom trenutku, kad počinje suđenje, dakle opet se o ovome radi, pita odvjetnik ubojice Sindičića, pita ovoga Štedula, jeste li primijetili da je, kad ste vi ušli u sudsku dvoranu, na galeriji grupa hrvatskih mladića ustala? Štedul kaže, nisam, ja sam bio okrenut, ja ne vidim. Dakle, on vrlo jednostavno odgovara na pitanje. On kaže, da, ali oni su ustali. Jel vi znate zašto su ustali? Ja kažem, ne znam zašto su ustali. Vjerojatno su ustali, ne, mislim, ne. On kaže, da, oni su ustali zato jer se u Hrvatskoj ustajalo Anti Paveliću. Kad je ulazio Anti Pavelić, onda se je ustajalo, dakle, oni vas doživljavaju kao fašističkog poglavnika i vi ste, dakle, taj. Dakle, opet imamo isti sustav kao kod onoga pseudoznanstveni pristup. Ovdje sad imamo odvjetnički pristup. Neki slavni odvjetnik tu sada glumi o stvari idiota, ali on to radi za novac, naravno plaćeni, ali radi to da bi stvorio nered, da bi stvorio nemir, da bi jednu žrtvu pretvorio u matene... Pa, pazite, to je 88. i 9. Znači, to je 20 godina nakon početka
ovog djelovanja ovog sustava. Već je bilo to. Znači, taj čovjek je već u 40. Znači, on je možda i prvi naraštaj tih 68-aša koji se kontaminiraju s ovakvim, dakle, stvaranjem sukoba oko nebitnih pitanja. E, on sad najnoviji, recimo, inicijativa Kraus-Pupovac, ne? Da. O zabrani simbola. Što se sve mora zabraniti? Popis zabrana je uvijek jedna omiljena metoda. Dakle, samo ja bih te ljude uvijek posjetio i moram reći, kad se spomene riječ simbol, mi koji znamo neke stare jezike, znamo da je riječ opozitna, to jest vrlo slična riječ i simbol, je diabolizacija. Naime, simbolej i diabolej, to su dvije iste riječi, samo jedna znači skupiti zajedno simbol, a druga znači razbiti ga. Ovi ljudi se bave diabolizacijom, ne ničim drugim, nego diabolizacijom simbola jedne nacije. Ništa drugo. Neko im to mora dnevno govoriti, jer ti ljudi su toliko, rekao bih, neuviđavni, oni su toliko bezobrazni u stvari, da ne shvaćaju da svak vidi što oni rade. Ne treba velika mudrost da se to vidi šta ti ljudi rade, kako razaraju simbole jednoga društva i kako se trude. Ja ne kažem da su svi simboli koje neko društvo ima pozitivni, ali nisu, Bog meni, svi negativni. Mislim, ne može se negativizirati jedno društvo kroz navodno njegove negativne simbole. Pa mi smo narod koji je živio, da i danas živimo, da mi imamo svoj grb za koji se zna da je prvi put pojavio se u koncu 15. stoljeća, za koji pola ljudi mora znati kako počinje, kojim poljem ne počinje, pa to je apsurdno. To može u službenoj upotrebi biti, ali u nečemu što nije službena upotreba, apsolutno nevažno. A taj grb predstavlja jedan, taj naš crveno-bijeli grb predstavlja stiliziranu tvrđavu koja može početi ovako, a može početi onako. Mislim, ko s kime u stvari poigrava? Tko nama želi sugerirati da mi ne znamo što su simboli jednog državnog sustava, što su simboli jednog mentaliteta, jedne ljubavi? To je nešto sasvim drugo. I ovi ljudi nasrču, ovo dvojicu koju ste spomenuli, oni nasrču na one simbole ljubavi, na simbole koji se u srcu čuvaju. I to je strašno. I ponašaju se kao da rade nešto jako službeno, da spašavaju svijet. Mislim. Evo, pročitat ću još jednom, pazite kako to zove. Podijeliti ljude u neprijateljske skupine konstantnim nagovaranjem na kontroverzna pitanja bez značaja. Evo. Znate, sad, i što sad, je li prvo bijelo ili je li crno, šta se mijenja u Hrvatskoj? Znate, u tome, mi smo se dogovorili kako izgleda hrvatski grb. Svatko to zna, to piše u našim zakonima i nikad nitko nije u ovoj zemlji to poricao. Ali ako se nekome dogodi da napravi suprotno, pa nećete ga zato tući, ubijati, voditi u zatvore, kako? Pa mi smo imali i pjesme zbog kojih su ljudi sašavali u zatvore, valjda to treba prestati. Ali, nažalost, to stvaraju ljudi koje treba prokazati, koje treba pokazati i učiniti ih smiješnim. Meni se čini da ipak stvari idu k tome. Nisam siguran da baš netko, nekog liječnika Krausa, kad o tome govori, uzima ozbiljno, ili lingvistu Pupovca baš da uzima ozbiljno. Ja više ne, a nisam ni nikad, ali mnogi ljudi, mislim da su se ipak rasvijetlili im se. Pa da je pomalo vide taj smiješni, isto kao ovome tipu koji je napisao znanstvenu studiju o imenu Ante, mislim čuti. Ali to je, dakle, princip nije hoće li se to u konačnici izglasati kao neka zakonska forma, nego je princip je, dakle, dijeliti ljude u dvije skupine konstantnim ponavljanjem nebitnih kontroverznih tema. Evo, to je baziti, i stalno stvarati podjelu. Da, kontaminirati prostor, kao ono što su nas učili u vojsci kad sam bio, da se mora kontaminirati prostor. Oni, dakle, zagađuju prostor, zagađivanje. Znači što to znači? Oni su u ratu. Pa da, pa ne. Oni su u ratu protiv Hrvatske države, na neki način. Pa naravno da jesu, u tome i jest problem. Evo, na primjer, spomenuo sam Štedula u toj divnoj njegovoj knjizi memoara. Ima, na primjer, jedan podatak koji je strašan, koji ove ljude, baš takve ljude, bi trebao zbilja zabrinuti i morali bi stati i prestati ovakve gluposti govoriti. Papa Ivan Pavle II. Dolazi u Hrvatsku 1994. godine i na popisu koje očito radi UDBA, pazite, godina je 1994. Kakva UDBA 1994. radi potpis? Na tom popisu, među ljudima koje treba dan prije uhititi, jer su opasnost da bi mogli ubiti papu ili poduzeti neki atentat, sačuvaj Bože, je gospodin Nikola Štedul. Jer on je valjda ubojica. Pite, čovjek na koga se pucalo, koji nikad nije imao ni jedno oružje, je na popisu 1994. godine u slobodnoj Hrvatskoj državi, on koji je za tu državu stradao,
dakle, ne samo da je stradao, ono se borio za njenu demokraciju i njenu slobodu, je 1994. godine na popisu ovih, jer je njega pokušao ubiti neki plaćeni UDBA-in ubojica i sad ga ta ista UDBA stavlja na tu listu. Pa zar to nije strašno? Pa ovi ljudima treba samo takvu stvar ispričati i oni će se kao neki ovako im reći, oni će nestati, ja mislim, jer oni nisu ozbiljni. Mislim, oni su vrlo neozbiljni, moram reći. I njih treba ridikulizirati, jer oni jesu, oni su ridikuli. Ne? To su sve više. Ne? Pa molim vas, neki dan je gospodin Puhovski izjavio tamo pred nekom kućom u Vlaškoj ulici, pa ste, kome je ikad u Hrvatskoj bilo važno iz koje je kuće proglašena nezavisna država Hrvatska, gdje je bio Krugoval, gdje je bio radijska stanica. Pa ja ni ne znam danas odakle se radijski program, niti me zanima odakle se radijski program ikada, znam da ima na Gornjem gradu radijska stanica iz 28. godine slučajno, u kojoj danas vježbaju zagrebački solisti, tamo kod Markovog trga, ali da netko to zna. I sad se hrpa ridikula skupi pred tom kućom i marširaju gradom. U jednom trenutku novinar dođe i tada je Puhovski rekao jednu rečenicu za koju ja kad sam je prvi put čuo morao sam vraćati televizijski program, nisam vjerovao šta je čovjek rekao. Rekao je, Ante Pavelić je veća historijska ličnost u ovoj hrvatskoj državi od Miroslava Krleže i Ivana Gundulića. Dakle, opet se radi o sličnome, bacanjem prašine u oči. Ko je ikad rekao da se uopće ti ljudi trebaju usporediti? Pa je, ona je historijska neka osoba, a ova dvojica su među najvećim hrvatskim umovima koji su ikada bili, ljudima, piscima. On uspoređuje i kaže, ne, oni su potpuno nevažni za Hrvatsku, je važan Ante Pavelić. Ide ulicom i obilježava neku kuću u kojoj je 10. travnja, on je obilježio 10. travanj. Pa zar on mora obilježiti baš 10. travanj? Pa trebalo ga je uhititi zato što je obilježio 10. travanj. Mislim, da mi imamo normalnu policiju, ja bi tog dana bio uhitio tog čovjeka. A posebno kad je rekao ovu rečenicu. Jer ovo je rečenica strašna. A kad je Puhovski studirao? Pa, dolazim opet do tih godina kada se stvari formiraju u tom. Strašno. Pa dobro, ja sam nešto mlađi od njega koju godinu, ali nisam nikada tako star izučio. Ne? Osim toga, da bih išao u Vlašku ulicu obilježavati 10. travnja u mjesto na kojemu je Kvaternik proglasio nezavisnu državu Hrvatsku, to stvarno može samo jedan bolesni um. Ali neko tim ljudima mora reći da su oni bolesni. A meni se čini da je to normalno da im se kaže. Što, oni valjda pucaju o zdravlje. Pa to se radi o bolesnim ljudima, to je nedvojbeno. Radi se o bolesnicima, društvo žele zagaditi. Zapravo to je, evo, tu je lijepo pisano, taj materijal koji se našao, dakle, radi se o kontaminaciji, ljudi su kontaminirani tim marksističkim, neomarksističkim, postkomunističkim idejama. Ne? Dakle, radi se o nasilnom kultu kojim se obeshrabruje kritičko mišljenje. Ne? O stavovima se ne raspravlja, već se na licu mjesta vrši cenzura. Ljudi se izruguju, zlostavljaju i maltretiraju jer neke riječi izazivaju mikroagresije i pokreću. Pa upravo to što smo rekli. Stoga treba stvoriti sigurne prostore, ne, to je predlog. Ali ja upravo to napravio, ne? Jer on, pazite, on misli, taj bjednik stoji na ulici i on stoji i on kaže 10. travnja, pazite, 10. travnja da je netko prije 40-50 godina. Još je rekao, ko slavi Pavelića treba se sramiti, ne tako. Znači, to su da, ali 10. travnja, da ste to napravili prije 50 godina, bili bi vas uhitili da ste 10. travnja na ulici, uopće spomenuli ime Ante Pavelić. Danas on je taj hrabar tip, jer on je jedini hrabar da to može učiniti, na ulici pred kamerama govoriti da je Ante Pavelić historijska osoba i da... Mislim, čekajte, ko je on uopće da to govori? Je li on uopće kompetentan da bilo šta o tome govori? A najmanje da govori, da uspoređuje dva potpuno nevažna u tom kontekstu čovjeka, Ivana Gundulića i Miroslava Krležu, ljude koji su imali snažnu političku misao, koji upravo izražavaju najsnažniju političku misao svoga vremena, ne? A to su opasni procesi koji se događaju i koji teku svojim nekim slijedom. Mislim da te ljude treba na neki način ismijavati, dnevno, onemogućavati. To je možda jedini način, jer svaki ozbiljan diskurs s njima, evo dokle je završio. Ne? Prva točka tog plana revolucije kaže iskvariti mlade ljude, učiniti ih površnima i osiromašenima. To je problem sad kad pogledate, recimo, s obzirom na razne
društveni političke gibanja, proturječja koja se događaju u ovoj našoj državi, kako zapravo izostaje ona jedna temeljna reakcija koja je kroz povijest uvijek bila prisutna. To je reakcija studenata. Da. Dakle, oni su uvijek bili prvi koji su na svoj način artikulirali ta neka nezadovoljstva, neke nepravde, neko kršenje istine. Nedavno sam istraživao jedan događaj iz povijesti Zagrebačkog sveučilišta, 35. radi se o godini 35. 36. Dakle, to je godinu dana nakon atentata dvije na Karađorđevića i sad je, naravno, najveći nemir vlada među studentskom omladinom. Štrajkovi su na fakultetima, studenti određuju koga će se izabrati od profesora, dolaze na uvodna predavanja, protestiraju, prihvaćaju, aplaudiraju. Dakle, živi taj studentska populacija, živi intenzivno svoje vrijeme sa stavovima o njemu. Ne? Mi danas i nemamo taj osjećaj kod studentske populacije. Dobro, sad je trenutačno strašno, ali nije bilo bolje niti prije. Dobro, vi radite sa mladim studentima, imate taj uvid, ali evo ja ovako izvana kad vidim, jednostavno nema tih, postoje neke orkestrirane studentske manifestacije, ali koji su opet rezultat tih... One su i režimske većinom, ili su to izabrani ti predstavnici studenta, ili su revolucionari. Kako može student filozofskog fakulteta... 20. godina 21. stoljeća objesiti na svoj fakultet proslavu oktobarske revolucije. Da. Tako, mislim, to, taj mladi čovjek očito je, neću reći zaveden jer je to ružna riječ u ovom slučaju, ali doista je zaveden. Doista je zaveden jer netko ne može usred Zagreba slaviti. Ali njima se manipulira, to je silovanje tih nebitnih tema. Da. Da. Koje su kontroverzne. I onda, a ako su teme sveučilišta u zadnje vrijeme bile su nasilje nad ženama, prikazivalo se profesore kao hrpu nasilnika i to onda mediji vrlo rado preuzimaju. Tu sad dolazimo na treću temu. Kaže, uništiti vjeru ljudi u njihove nacionalne vođe, držeći njih te vođe kao osobe vrijedne prezira, podsmjeha i sramote. To se odnosi i u povijesnom smislu, a i u suvremenom će se ridikulizirati. Ne? Pa mislim, šta, vi ste sad pročitali u stvari u ovih nekoliko točaka program onih slavnih Pupovčevih Novosti. To oni rade iz tjedna u tjedan, ona hrpa Feralovih otpadnika, to radi iz tjedna u tjedan u tim novinama. Baš ovo. Ne? Da. E sad, da vidimo kako je nekad bilo. Kakav je nekad bio odnos prema vođama, prema autoritetima, da. Ne? To je jako zanimljivo. Tu ste u ovom jednom dijelu ste otvorili priču Petra Bogašinovića, Brijača, koji je sudao za liječnikovu kćeri, ali je volio književnost. Ne? I to je vrijeme opsade Beča, kada Poljak, onaj poljski kralj, sovjetski, dakle kralj Poljske Estonije, tada je Poljska bila moćna europska sila, ne? Dolazi sa 60.000 konjanika i razbija tu tursku opsadu ispred Beča, to je... A car je pobjegao, ne? E, i sad, tu je, recimo, vi bilježite kako se taj poraz Turaka odrazio na sudbinu hrvatskih zemalja, ne? I da je to zapravo pomoglo taj jedan državotvorni put, ne? Naravno. Dakle, to je vrijeme kada je cijela Hrvatska stalno izložena raznim tim pohodima, pljačkaškim pohodima koji su iz prostora Otomanskog carstva, to je uglavnom dio današnje Bosne i Hercegovine, prodirali, ušle bi skupine po 500 ili 1000 ljudi, popljačkali šta mogu i vratili bi se natrag dok se ne skupi neka kaznena ekspedicija da ih potira. Ne? To su bile brze, lake konjice i to su bili zulumi koji su se događali na hrvatskom prostoru. Ne? I svi su bili, recimo Ivan Gundulić piše Osmana priželjkujući. Dobro, oni kao Dubrovčani su bili opterećeni tlakom koji su morali plaćati u Osmanskom carstvu. Da, ali on ipak otvoreno govori jedan antiturski tekst. Da, da, to smije? Njegov sin, da. Petar, tu pišete u knjizi, se nalazi među hrvatskim vojnim formacijama. On je maršal, koji ratuju protiv Turaka pod Nobečane. Frano, maršal. I sad tu je zanimljivo da se tu govori o analizira se, dakle, zašto se dogodila, dakle, autori tada i ovaj vaš Brijač analiziraju što se to dogodilo da je takva turska sila krenula na zulum protiv kršćanske Europe. Ne? I sad oni tu razotkrivaju je li to krivnja za neke događaje u nekakvoj Božoj srdžbi koja je zadesila
eto sve kršćansku Evropu okrivljuju te pokladne običaje koji su imali jako puno primjesa nekih kako bi rekli nekršćanskih rituala, ne? Ali isto tako pobjedu kasniju kršćanske vojske, vaš Brijač kaže da je kršćanska vojska porazila Turke ne samo zbog sposobnosti vojskovođa, nego i zbog bolesti koju je Bog poslao turskoj vojsci, zatim kiši što je bila istina. Da, kiši koja je trajala i cijelu jesen padala, ne? Da. Zanimljivo je recimo kad je krenula turska sila, iz preko Beograda, pa kroz te mađarske i slavonske ravnice, to je bilo sve puno blata. Njihov pohod je trajao 2 mjeseca dulje nego što su planirali. Oni su došli iscrpljeni i potrošili su se jako. Ne? Dakle, i ta kiša ali isto tako treba reći da u tom trenutku samo 50 km dalje je u Tamnici sin Petra Zrinskoga, Ivan, koji je optužen da je urotnik i tada, da i tada želi napraviti urotu, da tada želi ići s Turcima se nešto dogovarati i on je u zatvoru. Ali je tada već bolestan psihički i postrojava u zatvoru u kojem se nalazi nevidljive vojnike. I kroz prozorčić ga vide stražari i jedna osoba koja je to gledala, kako on postrojava te vojnike i kako ih pita odakle si vojnić, odakle si vojnić. Dakle, taj mladi Ivan Zrinski, ne, koji je morao promijeniti ime i on se zove Gnade Milost. Dakle, prisiljen je bio da nakon smrti očeve i ubojstva oca, ili kazne ocu, da on promijeni ime. I tu je sada on isto. Da. I vi tu sad spominjete, dakle, i Gundulića i njegovog Osmana i kasnije Sobjevski koji na neki način kao da se realizira. Da, realizira se. Da. Ali tu spominjete i, ne znam, Juditu ili Gundulića, te neke biblijske važne osobe koje u konačnici i nadahnjuju ove ljude, jasno. Hrvatske pisce, recimo, jasno. Marulića, ne, dakle, Judita, žena koja je... Sobjevski u tom trenutku postaje omiljeni čovjek među Hrvatima. Pišu mu se pjesme, šalju mu se. Ali on odgovara na svaku pjesmu, on uredno odgovara, zahvaljuje se. Da. On je taj slavenski veliki lider, ali osjećaj da su hrvatske države nakon ove pobjede, posebno osvajanja Slavonije, da su konačno naša trojednica opet vraćena u sustavu kojem je bila prije dolaska Turaka, je vrlo bitna za budućnost ideje hrvatske države i državnosti. Da. Tu zapravo bilježiti to kako je Bogišić u toj povijesnoj važnosti, ne, dakle, u tim poemama... Biste Bogašinović. Bogašinović, dakle, kako je on i kroz Osmana, i kroz Juditu, dakle, usporedba i sa Juditom, da, i sa on je sintetizirao, da, u stvari, dva velika historijske misli, dva velika simbola. Jedan je Judita, koja je također simbol borbe protiv stranca, i drugi je Osman, koji je naravno sam pogiba, ali je Poljaci su oni koji se bore s njim, koji ga pobjeđuju. Dakle, to je prefiguracija. Gundulić je 60 godina ranije vidio budućnost. Da, i tu se naglašava se to slavenstvo, recimo, kod Poljaka. Da. Očito i tada postoji određeni antagonizm između Germana, jer recimo car Leopold se nije pozdravio sa Sobjevskim, jer koga je ovaj spasio. Ali osim toga, naši ljudi upravo u Sobjevskome vide budućnost slavenskog ujedinjenja, jer su shvatili da sa Rusima se ne može razgovarati zbog razlika vjerskih, a ovdje sa Poljacima je to ista vjera i ta ljubav Hrvata i Poljaka je vrlo snažna u tom vremenu. Uskoro kad se pojavi Petar Veliki, ruski novi vladar, moderni vladar, pojavit će se i tu određene simpatije, ali one neće biti tako jake kao što su bile prema Sobjetskim. Tu je Juraj Križanić stradao, recimo, kod Beča. On je stradao, on je isto jedno od poglavlja ove knjige, on je stradao u borbi u Beču, ali on tada povratnik iz zatvoreništva sibirskoga, gdje su ga zatvorili, oni kojima je pokušao nešto objasniti o ekumenizmu toga. Za Križanića se tada slabo znao. Slabo se znalo, gotovo ništa. Njegovi spisi su tada svršili u carske arhive i tek ih je Petar Veliki otkrio jer je shvatio njihovu budućnost moguću. Recimo, na primjer, tko je tada znao da u spisu koji se zove Rusko
rusko-kineska trgovina se nalazi budućnost ruskih poslova, ekonomije, da se u knjizi koja se zvala Politika nalazi teorija vladanja i vlasti, koja je kasnije primjena. To je on napisao. To je sve Križanićev urad. Sve Križanić napisao. To je veliko dijelo. Rusi su ga istraživali ozbiljno kasnije, a i mi, ne može se reći da on kod nas bio nepoznat. Naprimjer, zanimljivo je da u trenutku kada u Beogradskoj skupštini bude ubijen Stjepan Radić, da Miroslav Krleža, koji ima određene zabrane u svom radu tada, piše studiju o Križaniću 28. godine, da bi u stvari pokazao što je simbolično prethodilo Radićevoj ideji slavenstva. Poznato je da je Radić imao tu ideju. Da. E sad, zanimljivo je to da u ono vrijeme, pa ćemo se onda, izvukao sam jedan primjer te političke korektnosti iz onog vremena, zanimljivo je da Hrvati, dakle, tada žude i sa zapadom, za knjigama, za kulturom, za nekim novim nadahnućima, ali i žude za nekakvom svojom slobodom. Oni prepoznaju svoje objektivne okolnosti da su tu u raznim kombinacijama i sa Mlecima, Ugarima, Austrijancima, po Turci blizu. Dakle, sa svih strana su razni koji nisu njima najbližine. I oni traže svoju slobodu. I zanimljivo je kako se kroz stoljeća ponavlja sve evo do najnovijih vremena da Hrvati konstantno traže svoju slobodu u savezništu sa nekim drugim. Ne? Uvijek treba pronaći saveznika, ali taj balans, recimo, talijanske državice na teritoriju današnje Italije su stvarale balans, stabilnost između sebe. Ali mi nismo mogli između sebe tu stabilnost ostvarivati, pa smo tražili te čvrste točke kod susjeda. Tamo ih često nismo nalazili, nego smo nalazili krivi. Ali i turska vojska onog vremena se zove Mustafova slavenska vojska. Slavenska vojska. To je zanimljivo. Ne? To, a dobro, to isto malo kad biste gledali etnički sastav te dvije vojske pod Bečom, onda bismo se iznenadili koliko je bilo Hrvata i Slavena u turskoj vojsci koja je napadala Beč i koliko je bilo naših ljudi na ovoj strani ili Slavena u Poljskoj, naravno, armiji tog vremena. Ne, to sigurno ne. Da. I sad evo da vidimo taj jedan dio gdje se oslikava, dakle, o tome kako je taj turski napad prošao. Tu citirati Gašpar Rotija, koja je nakon celih šest mjesec turskog krvoločstva zaustavila Božanska šiba i oslobodila Beč od turskog jarma s viteškim oružjem kralja Poljskega Ivana III. I presvetek Hercega Bavarskoga držanja imenom Maksimilijana. Da, jer je bio tu. I sad vidite kako su prema tadašnjim političkim autoritetima intelektualci onog vremena sa uvažavanjem govorili. S uvažavanjem, naravno. I sa žalom što u svom narodu nemaju takvih osoba. Ako su ih imali, kažem, jedan je bio u ludnici, koji je trebao biti njihov ban, je bio u ludnici, to jest u zatvorskoj, rekli bismo danas, ludnici. Vitezović, Pavle Riter Vitezović, koji će u tom trenutku stupiti na scenu, neće stupiti kao neki lider, stupit će kao savjetnik lidera i on će biti prvi Hrvat koji će prohodati tadašnjom cjelovitom Hrvatskom i napisati knjigu koja se zove isto kao ova Oživljena Hrvatska. Croatia rediviva. Jer će to biti trenutak oživljavanja Hrvatske. Cijela Hrvatska postaje slobodna. Ona današnja Hrvatska. Osim Bosne i Hercegovine, cijela je Hrvatska slobodna u onim granicama skoro u kojima danas živi. Ne, to je fascinantno. Pa on govori o Ivanu III. Jel? Koji je viteškim oružjem, dakle, oslobodio, kaže, i presvetoga Hercega, vojvode, bavarskoga, držanja imenom Maksimilijan, presvetoga viteza. Znate, dakle, nije to samo dodvoravanje, nego to je njihov stav. To oni izražavaju svoj stav prema političkom autoritetu. Opet se radi o simbolima, radi se o simbolu vladanja koji je povezan sa Bogom izravno i štovanje dolazi njemu usmjereno. Kao što će, kad dođu, recimo, malo prije sam spomenuo, ruskoga cara Petra Velikoga, on je modernizirao Rusiju. Ali ono što je fasciniralo naše ljude, nije samo njegova osoba, oni su o tome malo znali, njih je fasciniralo to da je on poslao mornare u naš Jadran da u Veneciji uče svoju vještinu pomorsku.
To je fasciniralo naše ljude. Naravno, oni nisu shvatili da je to prvi ulazak Rusa u Jadran koji će trajati sve do raspada Titove Jugoslavije kad su mogli vršiti remont svojih brodova u Puli. To je počelo tada. Ali oni su bili sretni jer su vidjeli da njihovo more je neko svjetsko more gdje neki daleki narod uči svoje mornare, svoje plemiće na brodovima i jedan Bokelj ih je učio, Veli Marinović ih je učio da budu pomorci. Ja sad vidite, znači, intelektualci onog vremena na ovakav način sa osobitim uvažavanjem govore o političkim autoritetima, a intelektualci, dakle, ove revolucionarne neomarksističke koncepcije današnjeg vremena kao dio te političke korektnosti, kaže uništiti vjeru ljudi u njihove nacionalne vođe, ugraditi prezir, podsmjeh i sramotu o njima, ne? Ali kao što vidite, programi nekih njihovih tiskovina, jedna je Feral, druga je ova, današnje Novosti Pupovca su to. Zanimljivo je da nije moguće ovu zemlju očistiti od, recimo, Novosti Pupovca. Ja, to ne djeluje kao neka cenzura, nego ukidanje nekog časopisa. Taj časopis je toliko ozloglašen, toliko je na neprijateljskim pozicijama, svemu simboličnom u ovoj zemlji, da on nema svrhe da postoji, posebno ne kao časopis jedne nacionalne manjine. Pa dobro, vidite, neki dan smo tu razgovarali, ova vlast je po svojim političkim načelima vrlo slična onoj vlasti Kuena Hedervarija, znate, kada je Kuen Hedervari kao strani vladar na ovom prostoru koristio hrvatske Srbe, koje je dobio na svoju stranu kao lojalne neke Mađarone, recimo, ne, da bi s njima onda ipak mogao se suprotstavljati nekim hrvatskim političkim državotvornim trendovima. Očito da se radi o tome, jer netko bi morao moći naći model reagiranja. Ne može u Saboru, pa nisu ti ljudi koji u Saboru o tome govore ili na drugim kritičkim mjestima, baš potpuno poludjeli. To se iznose argumenti koji su svakome racionalno čovjeku vidljivi. Ali kao da imamo olovo na nogama i ne možemo ništa učiniti. Ali i tad su bili, recimo, to vrijeme koje na Hedervari imate one Srbobrane, Vrač Pogačač, Srpski zabavnik i tako. To su sve časopisi koji su... Ne samo u Zagrebu, nego i u drugim gradovima. Da, u Gospiću i u Đakovu. Ista ta politika se nastavlja. Da, i potpuno je, dakle, potpuno je isto, identično. Danas imamo tu jednu situaciju koja, a cilj toga je, dakle, razbijanje hrvatske nekakve nacionalne državotvorne većine, recimo. To je ono što... O tome se očito i radi i na to mislim da je osnovni prostor u kojem treba promjene izvesti je kulturna politika i obrazovna politika. A upravo na tim planovima se ništa ne događa. Da. I četvrta točka, ovo je zanimljivo, kaže, uvijek propovijedajte demokraciju, ali vlast preuzmite što brže i što bez obzira. Pa naravno. E sad, ja se sjećam, recimo, izbora 1999. godine, znači kada je šestoročlana koalicija preuzela vlast 3. siječnja, ne sjećate se, ne? Dakle, oni su cijelo vrijeme, za vrijeme Tuđmanovog, ono, 10 godina, govorili o demokraciji, o slobodama i tako dalje. Čim su preuzeli vlast, ja sam nakon 2 mjeseca bio suspendiran u Večernjem listu, godinu dana kasnije sam dobio otkaz. Dakle, krenuli su upravo po ovom modelu, ne, dakle, što kaže ovdje, ne, preuzeti, ali kad preuzmete vlast, što brže i što bezobzirnije to trebate raditi, ne. Da, pa naravno, jer je to nešto što se pripremalo 10 godina. To je nešto što je poznato iz, recimo, moje uže struke povijesti drame. Vi imate još u Šekspirovo vrijeme drama koje upravo rade na modelu drame u kojoj jedan kralj biva prisiljen na abdikaciju, koja može biti svojevoljna, može biti ovdje, recimo, Račanova je prilično svojevoljna, a opet je izazvana događajima u zemlji. On se pomiče i on promatra što se događa s njegovom bivšom kraljevinom. On promatra što se događa. I onda u jednom trenutku dođe rekonkvista, on se vraća. To je velika Šekspirova drama Mjera za mjeru. Ja sam jako ponosan što sam 90. godine bio predsjednik vijeća, dakle, odmah nakon promjena demokratskih vijeća Dubrovačkih ljetnih igara, i mi smo na ljetnim igrama 90. godine, redatelj Ivica Kunčević je režirao Mjeru za mjeru. Moja ideja odmah bila, kad smo mu to sugerirali, da igra Mjeru za mjeru upravo zbog ovoga što postoji mogućnost da onaj, tamo se zove Anđelo, koji se makao iz vlasti, se vrlo brzo vrati i ponovno
kontrolira ono što je navodno izgubio ili navodno poklonio. Jer nisu svi vladari kad izgube vlast oni koji je potpuno odbace. Kao što je recimo, ne znam, u Šekspira kralj Lir, jer je star pa ne može vladati, pa nešto svima da i nikad se više neće vratiti. Postoji taj povratak vlasti, ta produljena povijest. Ovo o čemu vi ovdje govorite, to je kako se u produljenoj povijesti mora brzo reagirati da bi se zatvorila konstrukcija. Da, jer mi kad vidimo danas takve, ovaj taj jedan liberalni globalizam, ne, u potpunosti usvaja ona načela Francuske revolucije, jednakost, bratstvo da, i sloboda. Da, i sloboda, da, dobro. I to lijepo možemo vidjeti u Hrvatskoj, evo sad, najnovija možda informacija tog bratstva je činjenica da 800 milicajaca takozvane republike, one krajine njihove, prima hrvatsku mirovinu. Da. Da Hrvatska država isplaćuje odštete stradali, obiteljima stradalih agresora tu u Hrvatskoj. Dakle, takva snaga tih i te ideje Francuske revolucije nigdje se ne očite tako snažno kao u Hrvatskoj. Pa mislim, tu se radi očito o obavljenim poslovima nakon rata. Ne? Nisu jednostavno te amnestije koje su napravljene, su u redu da je napravljena amnestija, ali amnestija ne mora biti i povezana još i sa istim pravima baš svih u zemlji, posebno ne onih koji su protiv te zemlje ratovali, ne? Protiv te zemlje koja danas postoji. Da. A malo prije sam spomenuo da onaj čovjek Štedul 94. će biti uhićen jer će on biti prijetnja da ubije gosta u Hrvatskoj, jer je on tajni. Da, kad bi pogledali recimo analizu današnjeg događanja kroz prizmu ili kroz dioptriju autora ovog vremena, da, kao što oni kažu da je ta turska vojna na Beč bila posljedica nekakvog griješnog načina ponašanja ljudi koji su se kroz neke načine, on tu poklade, ali dakle to je to jedno ono ludilo, opijanje, ludovanje i tako dalje koje ide u tom razdoblju, što je na neki način uznemirilo onu jednu tradicionalnu kršćansku kako bi rekli, društvenu scenografiju. A isto tako pobjedu na Turcima stavlja u kontekst te, eto Bože, da, znači Bogu je bilo dovoljno 6 mjeseci, da, kaže ovdje taj. Zašto se ta prizma danas ne primjenjuje, znate? Kako mi možemo odjednom ukinuti, dakle, nekakve Bože zakone i ponašati se, zar nije to neko slijepilo, recimo? Znate, dobro, nisu Božji zakoni ukinuti, nego oni nemaju prostora više. Oni su stavljeni u svoj prostor, zaključaju se i ne idu vani. Ovdje taj božanski naum išao u narodu, svakodnevlje, bio je vezan sa svakodnevljem. Danas to više nije slučaj i tu je problem. To bi trebalo sigurno biti zadatak onih kojima je vjera i religija neka vrsta posla, ne, ali opet to ne smije biti posao, to mora biti nešto što je prošireno među ljude, jeli, što zvanje, što je mnogo više od toga, ne. Da. Ali kažem, uvijek je problem u školskom sustavu i dok mi ne budemo izvršili jednu vrlo drastičnu reformu obrazovnog sustava, posebno u humanističkim disciplinama. Ali kako taj marksizam izvuči? Kako izvuči sve ovo što smo sad... Pa ja ne znam da je baš ovo marksizam, ovo je ludost, mislim, ovo je jedna politička znanost koja uopće nije realna, koja je naprosto strašna u stvari, ali pa pogledajte, malo prije smo spominjali toga čovjeka koji se predstavlja kao filozof Puhovskog, on je filozof, on je politolog, kad pogledate njegovu biografiju, on se isključivo u životu bavi ovim, teorijom ovih stvari koje ste vi ovdje nabavili, naravno. To su politolozi, to nisu filozofi. Filozof je čovjek koji filozofira, koji je ljubitelj mudrosti, koji razmišlja, koji svejedno o čemu razmišlja, ali uvijek razmišlja čisto. Ovdje se radi o prljavoj misli, ove prljava misao. Ne? A suprotstavljaju se nama koji živimo slabu misao, jer nemamo snage. Nemamo snage, pa je naša misao je slaba, da ih očito porazimo. Ali oni su, se služe prljavim igrama, prljavim metodama. Da, očito smo sad u jednoj, to je, povijesne krivulje uvijek idu uzlazno-silazno, ne, očito smo sad u jednoj silaznoj putanji i dobro, možete, dakle, ne treba sumnjati da će nakon donje točke opet ići gore. To sigurno ne treba sumnjati. E, ali sad, evo, da probamo, recimo,
kako bih rekao, malo zamišljati, kako, meni je teško zamisliti kako će se taj obrat dogoditi. Dakle, ja ne sumnjam da će se dogoditi, ne? Ali ono, jer kad pogledam ovu našu političku scenu, nekako baš ne vidim da se tu formiraju neke ozbiljne političke opcije, ne, koje bi bile alternative i pronašle odgovor. Za sada se ne formiraju, ali takvi događaji iz povijesti nisu dugo pripremani. Oni naglo buknu. Mislite kao 88. 9. Da, oni su nenadani. Dobro, njima je prethodila baš jedna izravna ugroza, fizička ugroza, fizička, koja je prijetila. Ko je mogao očekivati takav brzi raspred? Da ste pitali 86. 5. godine nekoga, čak vrlo analitičnog čovjeka, teško da bi mogao predvidjeti takav raspred koji je bio brz i u krajnjoj liniji ipak ozdravio je društvo. Uza sve mane koje se dogodile, društvo je ozdravilo. Da, sjećam se dobro tog vremena, bio sam mi smo danas ipak društvo koje neke ciljeve svoje ostvarilo. Ovi koji ovo rade, oni nisu ostvarili svoje ciljeve i oni ovo rade zbog toga što ih nisu ostvarili. Ali vi kad pogledate, američko društvo je na rubu građanskog rata. Tamo su stvari vrlo... Pa vidite da svaki čas se događaju neke masovne likvidacije, neki popuknu... Prevelika masa oružja u rukama običnih ljudi, a i nepravde socijalne koje su velike. Ali da se dogodi takva jedna nestabilna situacija u SAD-u, koja bi njih kao nekakvog svjetskog policajca još uvijek maknula sa scene, onda ovakav svjetski poredak dolazi u pitanje. Ma gledajte, malo prije smo spominjali Dubrovčane i njihovu harač koji su plaćali Turcima. Mi obično mislimo da su Dubrovčani plaćali harač Turcima, jesu ga oni njima nosili u Istanbul, ali nisu ga oni plaćali Turcima da bi Turci u Istanbulu nešto radili, nego su ga plaćali zato da bi ti Turci prijetili onim prvim susjedima iz onih sela okolo Dubrovnika da slučajno ne krenu prema Dubrovniku pljačkati. Mislim, uvijek to razglavljivanje sustava nije povezano samo sa Washingtonom, nego je povezano sa ovim dodirima ovdje koje mi živimo. Jedan dodik će poludjeti kada dođe do takvoga raspada sustava. Pa evo i Slovenac je nedavno Janša poludio prije neki dan, jer isto zbog takvih raspada koji se događaju. Ne kažem da je poludio, možemo govoriti što hoće, ali ipak govorio je tekst kao da Hrvatska i Hrvati nikad nisu postojali. Ne? To je sramotno. Sramotno je da tako govori. Na Janšu govori? Da. Sramotno je. Da, dobro, oni kažu da su to neki ruski planovi koji se prekošli neki... tih mitteleuropejskih, odnosno višegradskih kombinacija. Istina je da Slovenci pa i Austrijanci su često bili glasogovornici ruskih ideja. Dovoljno je samo se sjetiti kako je izgledao u Austriji tamo kod Karlsplatza u samom središtu Beča spomenik ruskim pobjednicima. Ali još uvijek je tamo, da. Pa zato kažem, ne. Koliko su oni bili tamo, jedno 15 godina? A oni su do 55. godine bili ozbiljno tamo. Državni ugovor je potpisan u Austriji tek 55. godine. Mi moramo o tome voditi računa. Slovenci su majmuni Austrije, pa onda je logično da se ovako ponašaju. Samo oni će, ne može se netko poigravati sa interesima Hrvatske, tako da samo jednu stranu svijeta i jednu polovicu, jedno plućno krilo svijeta pita što će se događati na ovom tlu. To nije moguće. Cijela hrvatska povijest, po tome ova knjiga govori, cijela hrvatska povijest je povijest zapadne orijentacije. Mislim, kad čitate, evo, Osmana Gundulićevog, Gundulić nije smio zbog prilika u Dubrovniku baš ići na Turke. Ma jest. Tamo je Vladislav turski kralj, poljski kralj, prikazan idealizirano, on je jedna svjetla figura kome, možda mu je komad noge upao u istok, ali mu je glava duboko u zapadu. I mislim da jedina budućnost ove zemlje može biti da je naš odnos prema zapadnoj Europi i svijetu, zapadnoj hemisferi. Koliko današnja Hrvatska primjenjuje metode tog političkog balansiranja? Vrlo malo. I diplomacije Dubrovnika. Vrlo malo, vrlo malo, vrlo malo. Hrvatska, nažalost, nije Dubrovačka Hrvatska. Ona Dubrovačka Hrvatska u smislu pameti Dubrovčana, to sigurno ne. Pa i dovoljno vam je pogledati tko su zadnjih godina bili ministri vanjskih poslova. Mi nemamo baš intelektualne ministre vanjskih poslova.
jedna koja je bila ministra vanjskih poslova nestala je glavom bez obzira samo zato što je dobila neku bolju plaću. Ovaj ministar koji je danas ministar, ne poznam ga osobno, ali čujem što govori, vidljivo je da se radi o čovjeku prilično niskog obrazovnog sustava. To ne može biti, mislim. Dubrovčani su, kad su birali ministre vanjskih poslova u svojoj toj maloj administraciji, pazili da oni budu prvo najmlađi i onda najinteligentniji. To su bila dva razloga. Oni drugi su mogli biti i stari i šempijani i kakvi, ali ovaj koji je radio politiku vanjsku, taj je bio najmlađi i najbistri. Da, prosje hrvatske diplomacije 90. kad je to stasalo, je da, bio vrlo visok. Vrlo visok, da. Spominjali smo neke emisije, prije emisije neka imena. Da. Ali evo recimo, to je zanimljivo. Dakle, oni su znali kupovati zaštitu upravo ti svoji najbliži susjedni sela. Ne? Da. Pa koliko Hrvatska zna da kupovati zaštitu od svojih susjeda? Da, recimo, mi moramo to. Pa to je problem. Nećemo mi to što će netko u Moskvi ili u Washingtonu se diviti mudrosti nekog našeg gosta tamo, pa kakve to veze ima. Mora se srediti ovaj prostor ovdje, a tu taj prostor se ne sređi. Jer ovo je, recimo, ovo taj... Tu Mađari, naši susjedi, nadam se, na bratska nacija, trebali bi biti nama uzor. I u vanjskoj politici i u mnogim stvarima. Da, ali očito su i oni izgubili nekakvu vjeru nas, čim su sada, evo, počeli igrati neke igre koje nisu baš koordinirane s nekim hrvatskim interesima. Pa nisu kad ih mi ne koordiniramo. Kad, da, naši predsjednici države su ih prilično negativno ocjenjivali, ne? Sigurno da su oni zainteresirani za hrvatski stav o prvo Hrvatima u Mađarskoj, o Hrvatima u Vojvodini, o Srbima u Vojvodini. Mi uopće to ne koordiniramo. Mi se bavimo tri dana Bunjevcima, onda ih zaboravimo za pet minuta. Rijeka je dalje najbliža luka mađarskim željeznicama koja nikako da uđe u funkciju, da se stavi. Ali tu je sad taj Janšin plan, kako ga se formalno zove, dakle, to je nekakoj podjeli Bosne na etničke nekakve teritorije. On itekako ima jedno uporište u tim nekim silnicama koje, mislim, Bosna je vrlo jedna nesređena zemlja. Tamo je rat zaustavljen nekako. Ne, ti ostali su... Mislim, jedino postavlja pitanje kolika je, zašto? Mi moramo samo o hrvatskim interesima tu voditi računa. Nas drugi interesi ne moraju zanimati. Ali šta mi takvom podjelom kako on sugerira dobio? Ali s pozicije hrvatskih interesa nikakav rat u Bosni ne može biti. To će se odmah preljeti na jedan širi prostor. Osim ako taj rat neko izvana, kao što je bila, ne znam, intervencija Austro-Ugarske 150. To je drugo. To je drugo. Ta se, nažalost, nije dogodila i ono što je, kad danas čitate slavnu knjigu Pilarovu o južnoslavenskom pitanju, dakle o Bosni, to je knjiga o Bosni, onda on nije predviđao ovaj razvitak, premda je bio genijalan povjesničar i vizionar, on nije predviđao ovaj razvitak sa muslimanskom nacijom ili Bošnjacima. Tada nije bio na vidiku. On to nije predvidio. On njemu je bilo potpuno normalno da ta Bosna nakon završetka rata, pa bilo kojih prvog svjetskog, bilo kojih rezultata toga rata, jednostavno ode cijela kakva jest zapadu. To mu se činilo potpuno normalno i prirodno. Pa zato što je to bio realitet ondašnjeg vremena koji je trajao, dakle, i kroz drugi svjetski rat se vidio. Ali taj realitet je u Titovoj Jugoslaviji prividno vraćen na austrijski sustav, dakle, Bosna cjelovita i tako dalje, ali je zarotirao ju je, malo ju je, kako da kažem, izgubila je ravnotežu i danas je izgubila ravnotežu, jer ovo, taj Janšin prijedlog ipak računa na ono, Srbi dobivaju ono što su u ratu stekli oružjem, dakle, to je naprosto strašno. Hrvati nisu onaj dio koji je na njegovom planu se spominje, kao hrvatski stekli oružjem, nego su tamo živjeli uvijek. To je razlika. Razlika je to velika. I Hrvati žive od uvijek u cijeloj Bosni i Hercegovini. Nije samo onaj hercegovački dio Hrvatske. Osim toga, u njegovoj podjeli je ovaj strašan pritisak na Dubrovnik sa sjevera istočne Hercegovine i onda još i mogućih promjena u Crnoj Gori može biti strašan za jug Hrvatske. Da, što mislite, je li nam... Neprihvatljiv. Je li nam prijete neka skora opet ratna razdoblja? Ne bih volio to izgovoriti, ja nikad tako nešto ne bih volio izgovoriti, ali ako postoje ovakve ideje, onda sigurno da
postoji. Evo, koliko je Hrvatska danas spremna da dočeka takvu jednu situaciju? 90-ih je bilo malo drugačija. Bila je drugačija situacija. Politička atmosfera ovdje. I politička i moralna u ljudima, jer mi danas imamo jedno razočaranje i ove koji bacaju upljuvke već 30 godina i nisu oni uspješni, ali oni su tu. Mi imamo petu kolonu. Mi možda smo imali 90. neku petu kolonu jedno vrijeme, ali ona ipak brzo bila ušutkana. Pa da, prikrila si sama, nešto je bilo uhvaćeno. Poslije se probudila i tako dalje, ali je bila, uspavala se, anestetizirala. A eto, možemo se nadati samo da se to neće dogoditi prije nego što se u Hrvatskoj dogodi oživljavanje kao ova naša oživljena Hrvatska. Hrvatska treba oživjeti, ona mora duhovno oživjeti da bi mogla biti spremna za izazove prvo svoje zapadne orijentacije, a onda naravno i rješavanje svojih problema na istoku sa svojim susjedima. Da. No dobro, o tom potom. Gospodine Prospero Novak, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam. Evo, dragi prijatelji, dakle, svašta nas još čeka, ali evo, kažem vam, ne treba dvojiti o konačnom rezultatu, a da bi on bio takav, ipak mi sa svoje strane trebamo obaviti i naš posao, dakle, ne treba se isključivo prepustiti Bogu da on obavlja stvari za nas. Pa evo, u tom smislu možda i ova naša knjiga Oživjela Hrvatska može pripomoći da malo oživi u nama neka zaboravljena sjećanja, zaboravljene informacije koje ipak bude ponos i što ono što je najvažnije, ljubav prema vlastitom narodu, a iz ljubavi zapravo kreće sve, kao što je i 90. krenulo. Dakle, vidimo se ponovo za 48 sati.